čuj, on si daleko. Treba otići to djeće. A, okej. Pa gdje si moja? Bom, živjeti. Poštovanje. Dobre. A da se ne bi to dogodilo na predstojećim izborima, podržimo i svoj... Malo je čovjek uzbuđen, bez obzira što čovjek odrađuje profesiju. Ja vas preklinjem, prekinimo sa dnevno-političkim i politikanskim pričama, ujedinimo se. Stavije glavi skupa ljudi koji predstavljaju hrvatski narod u Bosni i Hercegovini. Dobre, da to blatina je. To je to. Pramila može reći dvije riječi. Je li to original ili je to? Original. Originalna ploča. Originalna ploča. S kojim su Franjevci dokazivali Turcima da je tu bila crkva. Varira neki od 18 do 20 jari. Mora biti na